Dobar dan i dobrodošli na kanal. Slijedi recept za hljeb bez kvasca. Probajte hljeb zamjesiti sa jogurtom. Veoma mekan, brzo spreman i ukusan. Pratite u nastavku sastojke koji su nam potrebni. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i pogledati ostale recepte. Slijedi postupak pripreme. U 400 ml jogurta dodati jednu malu kašičicu soli i jednu kašiku ulja. To nam je prvi dio. Drugi dio je sa brašnom. Pripremiti 550 grama brašna. U brašno dodati jednu čajnu kašičicu soli. Koristimo morsku sol. I jednu kašičicu šećera. I jednu kašičicu sode bikarboni. Sve promiješati. Možete dodati sjemenke lana ili neke druge po želji. I u trećem dijelu pomiješati smjesu sa jogurtom i brašnom. Zamjestiti tijesto koje se ne lijepi za ruke. Potrebno nam je oko 50 grama brašna za posipanje. Preko ruku i pozdjeli kako bismo dobili tijesto koje se ne lijepi za ruke. Ukoliko primijetite da se tijesto lijepi, dodati jednu šaku brašna. I na kraju dobili smo tijesto koje se ne lijepi za ruke. Lijepo se odvaja od posude. Nakon toga pripremiti tepsiju. Obložiti papirom za pečenje. Tepsija veličine 24 cm. Nakon što ste sve pripremili, hljeb je spreman za pečenje.
u zagrijanoj rerni na 180 stepeni 35 minuta. Nakon toga ugasiti rernu i ostaviti još 10 minuta. Posuli smo sjemenkama čurokota. Nakon 45 minuta, kao što smo i rekli, hljeb je spreman. Izgleda divno, dobio je lijepu zlatnu boju. Još vruć umotati u čiste krpe i ostaviti oko 10 minuta da omekša. Vjerujem da će vam se ovaj recept dopasti i da ćete praviti. A do sljedećeg videa želimo vam sve najbolje i šaljemo puno pozdrava.